Sesvećani su u susret 18. kola protiv Međimurja ušli s imperativom pobjede. Jednostavno, period od 119 dana i niz od 5 prvenstvenih utakmica bez pobjeda predug je za momčad te kvalitete. Stoga je strateg domaćih Dino Babić naredio opću ofenzivu od samog početka utakmice. A Međimurcima na ruku nije išao niti jak vjetar u prsa u prvih 45 minuta. Domaći u crnoj kombinaciji prvi su zaprijetili u 7. minuti. S ruba kaznenog prostora pucao je Martin Šroler, lopta odlazi malo pokraj gola Miroslava Koprića. U 13. minuti slobodan udarac za Sesvećane na nekih 25 metara od gostujućeg gola. Kod lopte su Lazar Vujanić i Miho Vilgeljić, ali zna Vujanić da je Gelja vruć ove sezone. Fino plasiran slobodnjak za osmi ovo sezonski pogodak preporođenog Geljića. Reakcija međimurske obrane u 27. minuti govori sama za sebe. Konfuziju gostiju koristi Luka Kožić, koji iz dosta sreće zabija svoj drugoligaški prvijenac. Sudac Denis Plantusar pokazao je na centar bez puno okljevanja. Utakmica je praktički odlučena u 33. minuti. Još jedan fliper na rubu gostujućeg 16-terca, lopta se odbija do Brune Sunagića i to je 3-0. Sunagić je lijepo naciljao, inače puno slabijom desnom nogom. Međimurci su do kraja poluvremena uspjeli zabiti pogodak koji je doduše opravdano poništen zbog zaleđa. Tko zna što bi bilo da je Stjepan Šimičić samo propustio ovu loptu Nini Brckoviću. Prisiljeni negativnim rezultatom igrači Damira Lepena Juraka bolje su odigrali drugi dio, pa su već u drugoj minuti nastavka smanjili na 3-1. Nakon udarca iz kuta loptu nije dobro zahvatio Ante Knezović, no zato jest Hrvoje Džijan. Novi igrač Međimura svoj prvijena zabio je upravo bivšem klubu. Na drugoj strani kombiniraju Geljić i Kožić, nema potrebe za intervencijom Koprića. Iskosa pokušava i Kruno Ivančić, prvu obranu na vratima domaćih upisuje Marko Mikulić. Gosti su ipak najopasniji iz kornera. Ponovno je Knezović spustio loptu, a gotovo je nevjerojatno što Josip Domagoj Hranilović nije pospremio u mrežu. U 72. minuti Šroler uz pomoć obrane gostiju pogađa vratnicu, a Geljić na svojim promašajem podsjeća na neke njegove stare navike. Do kraja susreta vidjeli smo još po jednu veliku priliku na svakoj strani. Prvo je Denis Ceraj nakon prekida pucao ravno u Mikulića. A posljednji pokušaj na utakmici pripao je Marku Vrankoviću, koji u situaciji 1-1 ne uspjeva prevariti Koprića. Sesvećanima je tako odlučan prvi dio bio dovoljan za izlazak iz rezultatske krize, u kojoj je pak upalo Međimurje otvoriši nastavak sezone s 2 poraza u 2 odigrana susreta. U sljedećem kolu Sesvete idu na kratko gostovanje kod druge momčadi Dinama, dok će Međimurci prvu proljetnu pobjedu tražiti doma protiv Solina. Dosta smo loše ušli u utakmicu, Sesvete je to dobro znalo iskoristiti. Na kraju zasluženo pobjedilo ovu utakmicu, na tome im trebamo čestitati. Mi smo u drugo poluvrijeme puno bili agresivni, tražili smo taj prvi i drugi gol. Nismo uspjeli postići taj pogodak i na kraju, ponavljam opet, moramo samo čestitati Sesvetama na zasluženo svoje na tri bode. Dobro, lijepo, super prvo poluvrijeme, ali drugo poluvrijeme opet ono, rekli bi, uz vjetar i dosta veliki problemi za nas, ali neće meni to oprat neku gorčinu za ovih zadnjih 6 utakmica. Mislim da je gospodin i vaš kolega stavio 5, a mislim da je 6. Dok ne počnemo pobjeđivati i igrati ovako 2 poluvremena, ne znam koliko će to i mene, a mislim i same dečke zadovoljiti u nastavku sezone. Tako da ono, i kako kaže naša himna, u porazu se ne ponizi, a u pobjedi se ne uzvisi. Tako ćemo i mi danas čestitati Međimurju na zaista hrabre prve i svojim dečkima što su zaista prvo poluvrijeme fenomenalno odigrali.